kroz moj svećenički život u svim mogućim govorima imam osjećaj da nikad nisam mogao uvjeriti ljude i to ljude vjere. Dakle, ne sad da se ja svađao s ateistima ili bezbožcima, nego se radi o ljudima vjere. Nikad nisam mogao uvjeriti ovo što Krist sad komentira. Kad to govorim, govorim iz razloga što mi ostanemo na površini, a na toj površini niti ima ploda, niti ima vjere, niti ima temelja, niti ima smjera, niti ima puta. Jednostavno rečeno, ako ostanemo na površini, mi veze s vjerom u živog Boga nema. Čemu se radi? Od ove tri stvarnosti koje Luka bilježi, dakle, temeljna je. Dobro stablo rađa dobre plodove. Zlo stablo rađa zle plodove. Što je to stablo? To je život. To izlazi iz života, drvo života u Bibliji. Zašto ja uporno to naglašavam? Iz razloga što površno stablo, površan život, u nema ništa. Ni vjere, ni dobrote. On je prazan. On je neutemeljen. I zato Krist kad svojima govori, to je nevjerojatno. Šta me zovete, gospodine, gospodine? Ma šta mi govoriš da ti vjeruješ u Boga? Ma šta mi govoriš da ti vjeruješ u Krista? Ma šta mi govoriš da ti vjeruješ u crkvu da je osnovao? Nemoj to govoriti. Zašto? Jer to tebi ne znači ništa. To ljudima velike većine, ljudima vjere koji se deklariraju, ne znači ništa. Zašto? Zato što govorim, a ne činim ništa. Zato je Krist sve to zajedno uokviruje u istinu. Nije Krist rekao onaj tko zna što je istina. Nije Krist rekao onaj tko zna gdje sam se ja rodio. Nije Krist rekao onaj tko zna kako je meni ime i tko me je rodio. Nije Krist rekao onaj tko zna da sam ja umro na Kalvariji, nego onaj tko čini istinu, taj je spašen. Sve drugo, ništa. Još konkretnije, ako mi mislimo, ako mi ljudi vjere mislimo, da je dovoljno da ja znam tko je Krist, da mu napravim obožić u Betlehem ili jaslice, da Uskrsu blagoslovim jelo, poslušajte me, to sa živim Bogom nema veze. To nije dobro djelo koje može netko prepoznat. Zato Krist kaže, ostavi to. Ostavi to. I onda, ono što je najjače, najuvjerljivije, krasne dvije slike. O kući koju čovjek gradi, zagledajte. Svi nešto gradimo. Netko kuće, netko, ne znam, bori se za novac, za bogatstvo, netko pokuša oblikovati svoj život, pokuša izgraditi život svoje djece, pokuša podnijeti ono što može, uložiti žrtvu koliko može. Dakle, to nije sporno. Eli Krist kaže, vama život, ako nije građen, ako nije oblikovan, ako nije uvjeren u ono što je istina, ono tko je Bog, u ono što kaže Krist, kuća na stijeni, on je crkvu osnovao na stijeni. Stijena je teška, teško ju je nositi, teško ju je premještati. Stijena je obitelj, stijena je Bog,
Stijena je svatko od nas. Dakle, ako život ne gradimo na onome što je čvrsto, stabilno, istinito, kaže Krist, čim dođe mali val, ode kuća i život i sve. I to je točno. Što mi radimo? Gledajte kako mi to ljudi. Ja vjerujem u Boga. Je li mali val došao patnje, muke, problema? Ode Bog, život, vjera, sve pada. Zašto pada? Jer sam krivo gradio, jer sam krivo postavljao temelj, jer sam krivo oblikovao sebe, jer to nije bila snaga Boga, ono što smo čuli iz poslanice Korinčanima. Gledajte, nas je Bog ovlastio da mi pijemo, da zapravo oblikujemo život iz iste čaše iz koje je On. Iz istog kruha koji je On. E sad, ako ja to idem zamijeniti za nešto površno, to ne ide. I kao da Krist kaže čovjeku, dakle, čim val prođe, da nas ne ošteti, mi se brzo vratimo svojoj površnosti. On doista iz početka. Kaže Krist, to ne ide. To nije pokriveno čovještvom. To nije pokriveno dobrim djelima. Meni kidam mentalni sklop i živce. Sad, zamislite vi da ja dokazujem nekome, znate šta, ja vam vjerujem u Boga u srcu, a sve drugo ide naopako. Pa kakva je to vjera? Kakva je to vjera? Kaže Krist, Gospodo, ne može tako. Ne može i gotovo. To je površno. Krist kaže, to ne zadire u život. Nema snagu promjene. Kuća koja se radi na pjesku, čim se mala djeca najprije igraju kad su vani? S pjeskom, tako? Sve osipaju, kopaju, hvataju. Zašto? Pjesak s tim je najlakše. Niko se ne umori. I djeca mogu cijeli dan po pjesku. E, ali dođe malo vala, ode pjesak. Dakle, ode kuća, ode život, ide sve. Dakle, nema u kući na pjesku ili u vjeri na površnosti, nema snagu promjene takva vjera. Tu nema nikakvog dijela. Nema tu čovjeka u vjeri ako ne vršim i ne trudim se vršiti ono što je Božje. S druge strane, ima li nešto što može izdržati život? Naravno da ima. Naravno da ima. Pogledajte velike ljude. Pogledajte svete ljude. Pogledajte hrabre ljude. Oni su gradili život na karakteru, na čvrstoći, na pokrivanju svog životnog smjera koliko je moguće dobrim djelima. Zato nama Krist kaže, ako to ne gradiš na stijeni, na Bogu, na Kristu, na istini, na ljubavi, na opraštanju, val će te odnijeti, kuća će se rasuti. S druge strane, to znači, tko bude živio ovo, kaže Krist što ja govorim, on je sličan čovjeku koji gradi kuću na stijeni. Jer, s druge strane, mi čujemo Kristove riječi. I svatko bi od nas mogao ponoviti, čim počnemo evanđelje slušati, imamo osjećaj, znamo unaprijed što Krist kaže. Ali gledajte, ali mi to ne uvlačimo u ono što je srž temelja našeg čovještva, naše vjere, naše obitelji, i mi to ne izvršavamo, kako kaže Krist, kao mudar čovjek. Jer po čemu se vidi? Po tome što ja radim. Po tome što ja činim. Po tome kakva su moja djela. Zato je vrlo bitno da ne odemo daleko, a za izazov života, za životnu izdržljivost, u vjeri, svakako ključni nam je tekst na čemu, kome i kako gradim i oblikujem ono što je kuća mog života, kuća moje vjere, kuća mog odgoja, jer kuću na pjesku,
To može srušiti svaka oluja. I šta kaže Krist? Bude ruševina velika. A puno je ruševina. Puno je ruševina koje smo sami sagradili. Kad bi mi dali malo udjela, onako kako ga Krist daje, sve bi bilo drugačije. Nisam svjedok, ne vršim njegovu riječ. S druge strane, kaže Krist, mi tako proći nećemo kroz život. Daleko smo od kriterija, jer privlačnost površnog stava, lakše se igrati u pjesku nego nositi kamen. Lakše se igrati u pjesku nego graditi na kamenu nešto što je čvrsto. Zato Krist kaže vršiti volju Boga, Oca. Drugo je ništa. Drugo sve ide u drugi red. Drugo je površno. Pred Kristom nije vrijedno. Na kraju, slušanje i vršenje riječi Božje predstavljaju ove dvije slike. Stvarno na čemu mi na kome gradimo svoj život? Je li na onome što ostaje iza nas? Ako je, to valovi života nosi. To se lako pretvori u ruševinu. Pjesak i stijena su sjajne slike ljudskog ponašanja. Krist je stijena, Petar je stijena, crkva je stijena. Osnovao je na stijeni, ne na pjesku. Završavam. Rušimo je svima više od 2000 godina. Ima li koga od ljudi vjeruje da nije prozvao crkvu da ne valja? Nema. Je li točno? Nema ga i gotovo. Ali ona stoji. Ona živi. Nećemo mi nju srušiti. Nego mi nju rušimo zato što ona nama smeta graditi kuće na pjesku. Živjeti život na površini. Zato Krist saživlje u ove dvije slike cijelu našu dramu. Ako nam se život uruši u pješčanom građenju, kuće na svalove odni, to sam Bog zna. Ali ako ga drugčije gradimo, ako ga drugčije oblikujemo, ako drugčije dovučemo Boga i otvorimo prostor u životu, onda je to nešto drugo. Onda je to kuća koja funkcionira, kuća koja živi, kuća koja daje dobre plodove, kuća koja oblikuje dobre ljude, to Krist radi. Sve drugo njemu je bilo manje važno. I zato neće nas spasiti samo gospodine, gospodine, površno, ako Boga ne uvučemo u svoj život i pokušamo s onima koji žive s nama